3 kruž, ali 100 metara žene, pa kad budemo spremni neki znak. 100 metara žene, proglašenje, Milana Tivanić. Evo jedan se tamo gdje nam dovoljni sjedi, imamo poseban inzider, imamo poseban, dakle, i suncobran pan piva. Sjećate na više manje, bit će to zanimljivo za ljudi, dakle, malo drugačka varijanta trčanja jedne milje. Vidim Grčić. Prvi treći je bio Petar Bratović, 841-75. Poziv za prodalje, pa ćemo vidjeti i podijeliti u njihove medalje. Biće ovdje i brzi srčanstva od toga, pa možda i sam Burković. Ovo je jedna ključna podjela medalja. Dakle, srebro drugo mjesto za Filipa Slavinu, 832-10 i... Nažalost, kreće nam peta serija, Real Ustić, Angel Zagreb. Čekamo da se Jama pogravlja i Real može startiti. Crvena zvezda.